Razgovaram tu u ulazu promenadi sa gospodinom Ivanom Šabićem, koji je moja generacija i koji mi je obećao da je moguće da napravimo ovaj grad bez kriminala. I mi dugo to već pripremamo. Evo sad za uskrsni ponedjeljak smo se dogovorili da to javno snimimo, gdje se on želi javno ispovijedati. Kad smo zamolili svećenika, rekao je to nikad nije radio i odbio je. I mislim da ovaj njegov primjer može povući, a ja bih želio da biskupi, rektori, generali, svi političari i sve odgovorne osobe koje ovaj narod plaća preko državnog proračuna, da slijede taj primjer Ivana Šabića. Evo, Ivane, izvoli. Jeste da bi se riješilo zlo u ovom našem gradu, treba početi djelovati da se to zlo uništi. Zašto sam ja odlučio? Odlučio sam da sam sebe pročistim od grijeha koje sam učinio tokom mog života, radom i djelovanjem. Prvo ja moram biti čist da bi drugoga čistio. Ako ja nisam pravedan, ne mogu tražiti od drugoga pravednost. Zašto je potrebna ispovijed? Ispovijed je potrebna da se čovjek oslobodi tereta križa kojega nosi. Potiskivanje grijeha, prikrivanje grijeha ne koristi nikome. Mi sakrivamo svoje grijehe od čovjeka, od ljudi, ali od Boga ne možemo sakriti. Kad bi čovjek bio svjestan prisutnosti Boga i ljubavi Božje i poštivao zapovjedi koje se odnose na čovjeka, ne bi učinio ni jedno zlo, bilo ono malo ili veliko. Zlo je zlo, zlo treba iskorijeniti. Mi smo kršćanski svijet, posebno mi u Hrvatskoj, 95% smo kršćani katolici. Kriminal, zlo se širi. Zašto? Zato što nema sloge. Svako kraljevstvo koje nije složeno u sebi, ono je osuđeno na propast samo od sebe. Zašto ja želim da ispovijedam svoje grijehe i Bogu i čovjeku? Jer ako sam pogriješio prema čovjeku, pogriješio sam i prema Bogu. I ja ovom prilikom i molim za oprost svih mojih grijeha koje sam učinio, mišlju, riječju, djelom ili propustom. Zašto je ovo važno i propustom? Ako je čovjek na položaju, na funkciji, a ne djeluje, on čini grijeh u propustu, zato što nije djelovao. Kad bi čovjek bio svjestan šta čini i kad čini zlo, zlo bi samo od sebe transcendentirao. Zlo bi prestao raditi. Nasilno rješenje traje kratko, a posljedice su opasne, kobne, kasnije. Onaj režim komunistički je išao silom. Šta se desilo? Silom se ne može ništa postići. Zakoni nisu dovoljni sami za sebe, jer da su bili zakoni dovoljni sami za sebe, Mojsije je donio zakone. Koji je rezultat? Bog je poslao svoga sina. Konačno, to je krajnje rješenje, krajnji potez Božji, da bi preuzeo grijehe i da bi oslobodio čovjeka od grijeha. A da bi čovjek bio slobodan od grijeha, mora se obratiti, mora se predati Bogu i da ne griješi više. Ispovijed kao danas ne vrijedi ako ponovno griješim. Od nedjelje do nedjelje griješim, ispovijedam se, tražim oprost. To nije ispovijed. Isus Krist je rekao kad je oprostio grijehe, idi i ne griješi više da ti se neko zlo ne desi. Sad kad sam to učinio i kad mi ljudi oproste,
oprostit će mi i dragi Bog. Onda imam pravo djelovat, sakupiti čiste ljude, čistoga srca, jer Bog nas traži naše srce onako kao što nam ga je dao čisto kad smo se rodili, tako od nas traži čisto srce kad se budemo vraćali njemu. Naučio sam nešto od nepismene majke, što je vrlo važno. Prvo, voće koje sam ukrao, sakrio sam od majke i jeo sam. Majka je naišla i rekla je, sine, šta ti to jedeš? Jedem kajsije. Pa sine, mi nemamo kajsije u našem dvorištu, u našem vrtu. Ja kažem, ukrao sam iz komšijskog vrta. Kaže, sine, reci od koga si ukrao da idemo tražiti oprost. Ja kažem, mama, jesi ti luda, nije me niko vidio. Mama je moja rekla, Bog te je vidio. Ja tada nisam povjerovao majci. Da sam tada povjerovao majci, ne bi sada imao potrebe za ispovijed. Moja majka je znala da je Bog svugdje prisutan, a nepismena. Ja sada, sa 2-3 visoke spreme, nisam bio toga svjestan. Šta se završio od visoke spreme? Od visoke spreme sam završio kriminologiju, ali to nije bio klasičan studij. Više se to konspirativno učilo, tajno, kursevi, organizacija kurseva u Beograd, u Zemun, Cara Dušana 196, u Kamenicu, u Zagreb, u Beograd ponovno, jedan dio pa drugi dio i tako dalje. A si učio od Rusa, od Amerikanaca i od Njemaca? Učio sam kriminalistiku od Jugoslavena, od Rusa, od Njemaca, a od Amerikanaca sam učio obavještajnu službu i dio od KGB-a sam učio također obavještajnu službu. A završio si teologiju, jel? A završio sam teologiju. Teologiju sam najduže studirao. Teologiju sam studirao oko 12 godina, pretežno po noći, i to se desilo da su profesori, doktori teologije dolazili k meni na radno mjesto, pošto sam radio po noći, i interesantno, kad se javi potreba za naukom o Bogu, javljaju se i učitelji. Ja sam se služio sa primjerom, pročitam knjigu i tražim ko je napisao knjigu. I taj ko je napisao knjigu dolazi k meni. Ja ne dolazim k njemu, on dolazi k meni. I razgovaramo o Bogu, o religiji, o svijetu, o čovjeku. I tražimo odgovor na pitanje šta je čovjek i čemu služi. Šta je ovaj život? Ima raznih tumačenja filozofskih, svako na svoj način. Kad sam završio u Njemačkoj, nisam htio podignuti diplomu, jer mi to nije potrebno u ovim godinama, a kad sam se vratio, vidio sam Teološki fakultet u Osijeku, obratio sam se, došao sam tamo i rekao sam, ja bih htio da saznam šta vi znate, a što ja ne znam. Upisali su me i ja sam to na brzinu završio, jer bilo je njih par koji su znali više od mene i prenijeti znanje. Profesor Birviš. Najviše što sam naučio od profesora doktora Aleksandra Birviša. On jedini je imao kvalifikacije da prenese teološko znanje na studenta i rekao je meni, konačno, ti sad možeš ići propovijedat i pisat knjige, ti ne trebaš više čitati knjige. To je on meni rekao. Ajmo završiti ispovijed prvo, da vidimo šta ima vezano uz greše koje čovjek radi. Jesi ubijao? Ne. Nisi. Jesi krao? Da, jeste. Istina je. Dobro. Osim tih kajsija kad si bio dijete? Poslije tih kajsija, da. Te riječi majke moje su ishlapile. Ja sam ih zaboravio.
I ta zaborav me dovela do toga da sam, kad je bila prilika, to su bile više krađe, može se reći figurativno džepne. Da. Prijatelj treba ventil, ja uzmem ventil, Dobro. odnesem mu, popijemo kavu i tako dalje. Ja nisam imao posebne koristi od toga. Ja sam više krao za druge. Da. Dobro, jesi lagao? I lagao sam. Da. I često sam lagao, Da. ali sam uvijek imao granice da ne pretjeram u laži, da ne dovedem u opasnost drugoga. Dobro. Ne samo zbog sebe. I tu sam bio jako oprezan. Išao sam do jedne granice. A reci bludno, jesi tu griješio? Da, svakako. Ja mislim, nemam pravo drugog osuđivati dok ne raščistim sa sobom. Najprivlačnija ljepota na ovom svijetu za oči i srce čovjekove je ljepota žene. Nema tog sveca na kugli zemaljskoj koji nije pao pod uticaj ljepote oblina ženskih. A to je Bog namjerno tako napravio? Da Bog kuša? je Da li više ljubimo Boga ili ljubimo više Evu? Tu je Adam pao na ispitu. Jeste. I tu sam isto nešto naučio. A naučio sam i u kriminalistici. Ne predaj se previše nikome, a posebno se ne potvaraj i ne predaj ni onoj koja ti u krilu sjedi i leži. Da. Tada sam razmišljao, pa ko je to? Pa to mi je žena. Ona može biti i opasna i najveća opasnost za mene. Jer svaka žena želi da vlada sa čovjekom. A to nam je primjer iz Biblije Samson. Sve to jasno. Znam. Recim, ja ti ne mogu dati oprost, ja nisam svećenik, ali pokušaj ti sam sebi dati kako ćeš izmoliti, što ćeš izmoliti tako da dobiješ to poštenje. Jel? I da iza ovoga više od ovoga uskrsnog ponedjeljka 28.3. bude živi primjer, jer ja mislim da su bogumili navodno se ispovijedali jedni drugima i tako su zajednički oslobađali se grijeha i to je po meni jedna dobra metoda koju mi nažalost ne poznajemo. Evo ti se sad sam pred sobom i pred javnosti ispovjedaš i pozivaš i druge da tim putem idu. I mi se prvo trebamo jedan drugom ispovijedati. Da. I naša je obaveza, Bog nas na to obavezuje, da tražimo oprost od onoga kome smo učinili nepravdu i zlo. Da. Tek tada imamo pravo da tražimo oprost od dragoga Boga. Dobro. Ne trebaju dugačke molitve, jer Bog zna prije već što i otvorim usta šta ja trebam. Bože, oprosti mi moje grijehe i obećavam da neću više griješiti. A da ću se zalagati da pomognem i drugima da se oslobode grijeha i da ne griješe više. Hvala ti, dragi Bože, i hvala ti, čovječe. Amen. Amen.